irski svećnik koji je specijalizirao za egzorcizme pozvao je i zamolio za dodatnu pomoć u borbi protiv zlih sila i problema s opsjednućima, posjednućima, tlačenjima, a s kojima se bori prema njegovim riječima velik broj ljudi u Irskoj. Velečasni Pat Collins, svećenik Vincentijanskog reda, Rekao je da postoji hitna potreba za službom oslobađanja u Irskoj kako bi se pomoglo svim ljudima koje sve više tlače zli duhovi. Egzorcist sa sjedištem u Dublinu rekao je za The Irish Catholic da su potrebni obučeni timovi za borbu protiv zlih duhova diljem cijele zemlje usred krize koju on naziva kriza istine. Kako se Irska sekulizira, postoji kriza istine i kriza smisla. Ljudi se upuštaju u sve vrste okultnih stvari u potrazi za smislom i istinom, a u koje prije ne bi upali. Kao rezultat toga, kaže svećenik, ljudi su otvoreni raznim duhovnim silama koje se mogu negativno odraziti na kvalitetu života, rekao je veličasni Collins. Dodaju je da su irski biskupi prepoznali potrebu za više obučenih timova, ipak dodajući da je potražnja puno veća od ponude. Još u sjeću 2018. godine veličasni Collins je tvrdio da je zatrpan nenormalnim brojem poziva ljudi koji su pod utjecajem zlih duhova. Velečasni Collins je ranije tvrdio da je pandemija bila generalna proba za dolazak Antikrista. Tvrdio je sjeću 2021. godine da je pandemija bila poput probnog pokretanja velike nevolje i rekao da Bog daje ljudima tada izvanrednu priliku da preokrenu svoje živote, da se obrate. Vincentijanski svečnik rekao je da Bog nije poslao pandemiju nego je dopustio da se to dogodi kako bi ljude vratio sebi godine 2020. održao je proročki govor na konferenciji Božje milosrđe kada je upozorio. Dobivali smo jasne znakove da je na pomolu velika nevolja. Ona ne dolazi od Boga, nego je rezultat ljudske pogrešivosti. Ali Bog će ju upotrijebiti za božanske svrhe, te će pomoći nje pokušati ljude pročistiti. Mnogi ljudi tek kad obole počnu razmišljati o svom životu i preispitivaju svoje prioritete i svoje vrijednosti. Mislim da je sad takav događaj. Nadam se da ljudi preispituju i mnogo više mole te ozbiljnije shvaćaju svoje vjerske dužnosti. Nakon što se virus stavi pod kontrolu, ostaće nam ogroman broj ekonomskih problema, rekao je proročki frakolis i tada upozorio da se mnogi ljudi nisu suočili s istinom, s tim koliko će teška biti budućnost. Bojim se da će u narednom razdoblju biti puno više socijalnih poremeća. Mislim da trenutno ulazimo samo u tunel i da nas čeka dug put. Collins je tada spomenuo i biblijsku priču o Silovamskoj kuli koja je ubija 18 ljudi, rekavši da nisu svi na kuli bili gori grešnici od svih ostalih koji žive u Jeruzalemu i preživjeli. Pogledajte, ti ljudi nisu bili ništa grešni od drugih, ali pripazite da vas zahvati još veća tragedija upozorio je Isus, a napomenuo irski svećenik, što se vidimo trenutno i događa. Od prijetnje nuklearnim uništenjem do prijetnje globalne gladi i sveopćeg siromaštva, ali i sve veća otvorenost zlim duhovima na koji upozorava velčasni Kolins kao posljedicu toga što umjesto da smo se vratili Bogu, zaglibili smo u okultnu stvarnost tražeći ga.